Danas ću vam pokazati kako Camtasia Studio 7 dodati najavu ili takozvanu špicu. Otvorite Camtasia Studio 7. Kliknite Close, odite u Library i ovdje imate najave ili takozvane špice. Otvorite sve koje hoćete. I ako hoćete špicu ili takozvanu najavu, odite u Sequence i 2 puta kliknite na nju. I evo. Kad hoću da je u video dodam, samo prevučem i ovdje stavim. Kad hoću da tekst promijenim, samo nešto upišem. Evo na primjer bilo što, nešto bez veze. Eto. Idemo od početka. I evo, kao što vidite, ovo radi. I to je bilo kako dodati najavu Camtasia Studio 7.